više desetaka godina staža, izdataka za mirovinski fond, poreza i prireza. Da bi im danas mirovine bile, kažu, od 200-tinjak do 800-tinjak eura. Tek 7000 ljudi u Hrvatskoj ima mirovinu od 1200, a prosječna po glavi umirovljenika je zato 540 eura, tvrde prosvjednici. Obiteljska gotovo 480. Tu u jednom restorančiću jedan ručak pojeden i tu je negdje 10 kuna. Kolika je, mislim da je negdje skoro oko 500 kuna, tako nešto. Tu je negdje eura, da. To je žalostno, treba preživjeti sa 200 eura. Ne znam, nemam riječi. Zato sam došla ovdje. 43 upisanih i poslije mirovine sam radio još 7 godina. 50 godina i nema ništa. Jedino što sam napravio, grobnicu za sebe i za ženu. To je jedino pozitivno. Blok Umirovljenici zajedno i seniori SDP-a umirovljenike su okupili u Zagrebu 1. listopada. Kažu, u vladi nije bilo sluha, zato su u Rijeci ponovili skup protiv siromaštva. I ne misle stati. Realno stanje kaže da je svaki dan sve više umirovljenika koji su u zoni siromaštva. Dakle, izađite na ulicu, pitajte bilo kojeg umirovljenika, on će vam reći da za 100 eura danas može kupiti 30% manje robe nego što je bilo samo prošle godine. Dakle, sva ta numerička povećanja mirovina ili numerički rast mirovina nije realna. Predsjednik bloka je skeptičan prema potezima vlade. Očekujete li da će ipak na ovo reagirati? Nećemo. Ne očekujemo od njega ništa, izuzev nastavak njegovog bakačenja i tvrdnje kako umirovljenicima nikada nije bilo bolje. Ipak reakcije je bilo. Hvaleći se novim boljim kreditnim rejtingom Hrvatske, premijer Andrej Plenković obratio se i starijim prosvjednicima. Tvrdi da je prosječna mirovina 620 eura. Mi smo u našem mandatu učinili više iskoraka nego bilo koje vlade ikada do sada kad je riječ o podizanju mirovina. Znači, to je politički orkestriran i organiziran prosvjed u kampanji. Najniže su mirovine onih ljudi koji nisu radili cijeli radni vijek. Nisu svi radili, ali moraju od nečega živjeti. Onog osnovnog za preživljavanje uz cijene i troškove koji će sasvim sigurno oko blagdana rasti. Ema Bašić, Al Jazeera, Rijeka.